Izbor nove vlade Federacije BiH, nametnuta odluka Kristijana Šmita o popunjavanju domova naroda Federacije BiH, početni rezultati savjeta ministara, odnosi Srba i Hrvata, teme su o kojima ćemo razgovarati sa politikologom Martinom Mikulićem iz Mostara. Gospodine Mikuliću, hvala što ste se odazvali našem pozivu da komentarišete najvažnije političke događaje i procese. Dobro jutro, lijep pozdrav evo iz sunčanog Širokog brijega za Banja Luku i za sve vaše gledatelje i slušatelje. Gospodine Mikuliću, zašto po vašem mišljenju još nije formirana vlada Federacije Bosne i Hercegovine, premda je prije koji dan bilo nagoveštaja da je to zapravo i svršena, potpuno svršena stvar? Ja bih rekao da mi u Federaciji Bosne i Hercegovine već mjesecima imamo jednu pat poziciju. Dakle, imali ste prije svega jednu trakavicu nakon izbora, zato što se Dom naroda Federacije formira indirektnim putem, dakle putem županija, odnosno kantona, i tu je trebalo dugo vremena prije svega da se formira taj zakonodavni dom, a tu je prije svega bio naglasak u bošnjačkom klubu, zato što je bilo veliko natjecanje između dva bloka, s jedne strane stranka Demokratske akcije i njihov vjerni satelit DF Željka Komšića, i sa druge strane ovu grupaciju Trojke plus, dakle Narod pravda, SDP i Naša stranka. Dakle, bila je borba tko će doći do onih 11 zaslanika kako biste mogli uopće predložiti potpredsjednika Federacije koji kasnije mora dati suglasnost da bi se uopće formirala vlada Federacije, i tu je stranka Demokratske akcije, dakle, raznim malverzacijama i makinacijama, praktički kupovinom određenih izaslanika, uspjela doći do brojke 13 i time je, dakle, ovome drugom bloku, drugoj grupaciji Trojki plus bilo onemogućeno. Dakle, bilo kakva teoretska mogućnost da oni izaberu potpredsjednika u ime bošnjačkog naroda, i time je SDA sebe dovela u poziciju praktički da ima veto na imenovanje vlade, zato što njihov potpredsjednik, dakle u ime bošnjačkog naroda, gospodin Lendo, također mora staviti potpis na imenovanje vlade Federacije, a on to trenutno odbija zato što SDA nije zapravo planirana uopće za participiranje u novoj vladi Federacije, a razlog tomu je što je ova grupacija, dakle SDA i DF, što imaju ogromno sužen koalicijski potencijal u smislu da nijedan politički subjekt sa hrvatskim predznakom i sve ove ostale probošnjačke stranke zapravo nijedna ne želi koalirati sa strankom Demokratske akcije, a razlog tomu možemo tražiti evo prije svega u prethodnom mandatnom razdoblju kada je Bakir Izetbegović zajedno sa Draganom Čovićem stavio svoj potpis na Mostarski sporazum gdje se obvezao provesti izbornu reformu. I ne samo da je to obstruirao, da je, kako on sam kaže, da je vrtio sudionike u krug, obstruirao cijelu reformu i dogovor, on je zapravo od toga na kraju napravio izbornu kampanju. Dakle, izbornu kampanju kako je on, eto, uspio nadmudriti ne samo Hrvate, nego i sve međunarodne partnere koji su sudjelovali u tome procesu. Dakle, američka administracija, europska administracija, administracija Ujedinjene Kraljevine, on je njih uspio nadmudriti, a zapravo, rekao bih, u cijelom ovom postizbornom procesu da se vidi jedna tendencija od važnih međunarodnih subjekata da se zapravo upravo zbog toga, zbog sabotaža, zbog blokada, zbog namjernog izigravanja dogovora, narušavanja temeljnog problema, da se zapravo ni pod koju cijenu ne želi dovesti stranka Demokratske akcije u poziciju da može sudjelovati u vladi Federacije, i sada smo, evo, kažem vam, dolazimo do današnjega dana da smo u pat poziciji i da zapravo imamo zakonski rok do ovoga četvrtka, odnosno do 6. travnja, da se vlada imenuje, i tu, evo, prema svim javnim najavama, gospodin Lendo iz stranke Demokratske akcije neće staviti svoj potpis. Nakon što se to dogodi, onda ulazimo u određeno stanje pravnog vakuma, u određeni status quo, i nakon toga osobno procjenjujem da će svakim danom rasti mogućnost za novom intervencijom OHR-a, ovoga predstavnika Kristijana Šmita, i da će zapravo bilo nekom privremenom ili trajnom odlukom ili autentičnim tumačenjem, jednako kao što se događalo u prošlosti, da će OHR biti ta instanca koja će presjeći taj Gordijev čvor i riješiti situaciju, odnosno konačno dovesti u stanje da Federacija Bosna i Hercegovine profunkcionira. Jer sad je samo pitanje koji će biti oblik, koja forma tih izmjena i tog tumačenja, i to je veliko i otvoreno pitanje u kojima će se sigurno nagađati, evo, u nadolazećem razdoblju u cijeloj Bosni i Hercegovini. Da se ja još jednom izvinim zbog lapsusa, dakle javljate se iz Širokog brijega, ne iz Mostara, iz grada iz kojeg ste se ranije uključivali u program televizije Republike Srpske. Srpske. Gospodine Mikuliću, kako komentarišete okupljanja, proteste ispred zgrade OHR-a probošnjačkih stranaka ili stranaka koje zagovaraju naciju, kako oni kažu, Bosanaca i Hercegovaca i koji smatraju da su upravo Bošnjaci na neki način ostali bez dijela prava nakon najnovijih odluka Kristijana Šmita? Ovako, sjetite se da su ovo drugi prosvjedi u prethodnom razdoblju koji su napravljeni ispred OHR-a. Prvi prosvjedi su doista bili, ajmo tako reći, uz podršku svih probošnjačkih stranaka. Dakle, oni u Srbiji da su se praktički svađali pred izbore tko će doći do mikrofona, tko će napraviti bolju promociju za vlastiti politički subjekt i tako dalje. Dok su ovi sada prosvjedi, to je razlika u odnosu na prethodne, isključivo u režiji proiranskih struktura u Bosni i Hercegovini, a to je ova grupacija stranka demokratske akcije na čelu sa Bakirom Izetbegovićem i DF Željka Komšića, jer jedine praktički političke figure koje ste vi mogli vidjeti na ovim prosvjedima su oni dužnosnici iz SDA i DF-a i određeni radikalni aktivisti poput recimo Azre Zornić, koja je poručivala kome se ne sviđa ovdje vizija Bosne i Hercegovine po tom unitarističkom viđenju da slobodno se može pakovati širokom u polje, tako je ona tada poručila. Tako da su bili doista bizarni prosvjedi gdje ste imali dio prosvjednika koji kažu da idući put, da neće završiti mirno ni za njih, ni za policiju i da idući put kad oni dođu da neće tu biti ni Kristijana Šmita, što je praktički prijetnja i fizičkim nasiljem i još na kraju tu je bilo raznih i određenih islamskih obilježja, islamskih povika i imali ste također sudionike skupa koji su onako radili određene baš megalomanske, ja bih rekao, opasne povike poput onih smrt okupatorima, smrt domaćim izdajnicima. Dakle, to je bio sve, samo ne civiliziran protest, samo ne civilizirano mirno iskazivanje vlastitog stava, još jedan radikalan, bizaran skup probošnjačkih stranaka, ali evo, konkretno SDA i DF-a, a to da je nekome oduzeto pravo. Dakle, to vam govori o stanju svijesti kod mainstream bošnjačke politike kada dio prava, ali doista dio minoran dio prava koji se vraća Hrvatima kao ravnopravnom narodu u Federaciji Bosne i Hercegovine, oni to doživljavaju kao oduzimanje prava bošnjačkom narodu. I još to nazivaju onako krupnim riječima poput apartheida. To bi bilo kao da imate roditelja koji ima dvoje sinova i jednog sina razmazi, daje mu apsolutno sve i onda kad se jedne zime konačno nakon 20 godina sjete kupiti primjerice jaknu i drugome sinu, kako se i on ne bi smrzavao, onda to ovaj razmaženi sin doživljava kao da su njemu nešto oduzeli. I to je upravo ono što se događa u Federaciji Bosne i Hercegovine, za koju znamo da je izvorno Bošnjačko-Hrvatska federacija, jer zapravo bošnjački politički subjekti ne žele priznati Hrvate kao ravnopravan politički subjekt u Federaciji Bosne i Hercegovine, a naravno to bi onda u drugoj fazi i nepriznavanje Srba kao konstitutivnog subjekta u Bosni i Hercegovini, jer zapravo se radi o strateškom planu ovladavanja Bosne i Hercegovine i zapravo pravljenje te pod krinkom građanske države, neke građanske većine. Tu se zapravo radi o probošnjačkoj većini, o bošnjačkoj većini. A kako bi to izgledalo, takva država vidimo, evo primjerce ovih dana u Sarajevu, kada vi imate za Ramazan skraćene sate, zbog Ramazana skraćene školske sate u kantonu Sarajevu, a osobno znam da studenti katoličke vjeroispovijesti, a vrlo vjerojatno i pravoslavne vjeroispovijesti, da se događa praktički svake godine, može se dogoditi da imaju ispite za Božić i za Uskrs, odnosno za Vaskrs, dok s druge strane imate za Ramazan skraćene sate i to vam govori stanje o tome lažnom europskom Jeruzalemu, kako se vole kititi u Sarajevu, govori vam o stanju nacionalne strukture danas u Sarajevu, a notorna istina danas praktički da vi u Sarajevu nemate ni Hrvata, ni Srba i da je to jedan pretežito dominantno bošnjački grad. Kako tumačite tvrdnje pojedinih bošnjačkih funkcionera, uopšte funkcionera SDP-a, da, kako oni kažu, sarajevska profesorica Sanja Vlaisavljević ne može biti ministarka kulture u Federaciji BiH? Da podsjetim manje upućene, riječ je o profesorici koja je sve vrijeme živjela i živi u Sarajevu, a prokazana je na neki način zbog izjave radiotelevizije Republike Srpske da je broj Srba i Hrvata u Sarajevu sveden na minimum i da je jako teško pronaći prodavnicu svinjskog mesa između ostalog. Nakon toga prošla je pravu torturu. Vaše viđenje svega? Dakle, što je krimen gospođe Vlaisavljević? Krimen je izgleda taj što se u Sarajevu ne smije reći notorna istina. I ona je tu govorila, dakle, o osnovnom zakonu ekonomije, ponude i potražnje. Dakle, vi praktički vrlo teško možete naći ili u vrlo malim količinama svinjsko mesa u Sarajevu, pa je govorila kako je protjeran Djed Mraz, što je kako je doslovno, tako je figurativno, ali prije svega se željelo staviti naglasak na to da vi danas u Sarajevu praktički nemate ni Srba, ni Hrvata. To je notorna istina. Mi možemo se praviti, farbati nebo ružičastom bojom, praviti se da je sve sjajno, ali nije, to je faktičko stanje i sa tim treba, dakle, živjeti u stvarnosti, a ne u određenim iluzijama koje se instrumentaliziraju za političke interese određenih grupacija, dakle, prije svega probošnjačkih stranaka. Dakle, ako je krimen govoriti istinu, onda danas puno ljudi ne bi bilo zapravo podobno biti ministri u vladi federacije, ali zapravo u bilo kojoj vladi. Ja mogu osobno posvjedočiti, evo, da sam imao tu i sreću i čast da je na mom studiju određene kolegije predavala profesorica Sanja Vlaisavljević i tu se doista radi o jednoj vrhunskoj, sjajnoj profesorici iznimnog intelekta i znam, evo, i da je ona prethodno mandatno razdoblje provela kao savjetnica ministrice civilnih poslova na razini Bosne i Hercegovine i da je taj posao radila izuzetno časno, savjesno i odgovorno. Ja bih se čak usudio reći, dakle, ako postoji jedan kadar, jedan ministar, odnosno ministrica u toj vladi kojega ne bi trebalo mijenjati upravo zbog svoje izvrsnosti, vrhunske profesionalnosti i stručnosti, onda je to definitivno Sanja Vlaisavljević koja se, evo, desetljećima usudi govoriti istinu bez obzira koliko ona nekad bila neugodna. Dakle, ako će to biti krimen, ako je to mjerilo, onda se bojim da u Bosni i Hercegovini imamo puno ozbiljniji problem od imenovanja određenog pojedinca ili određene individue. Gospodine Mikuliću, kako na tragu svega rečenog razumijete sve češće izjave bošnjačkih zvaničnika da je u BiH manje od 15, neki kažu čak i manje od 10% Hrvata, a da imaju čak 33% vlasti? Koja bi to poruka bila i Hrvatima, ali i Srbima koji su malobrojniji, ali trebalo bi da jesu konstitutivni u pravom smislu te riječi? Pa ja bih rekao, prije svega tu imate, ja primjećujem zadnjih godina da imate, u to sam siguran, dakle, organiziranu, orkestriranu hajku, dakle, internet botova, plaćenih botova koji šire tu propagandu, pa oni govore, dakle, o doslovno lamentiraju tim brojkama, pa doslovce izmišljaju brojke. 7% katolička manjina, 6% UZP-ovaca, a imaju kao 33% vlasti. Dakle, ja bih rekao upravo taj fenomen koji ste vi opisali, da je to uzrok ogromne većine problema u Bosni i Hercegovini i da je to najozbiljniji vid rušenja temelja Bosne i Hercegovine. Zašto? Zato što svaka država funkcionira prema osnovnom pravnom aktu. A osnovni pravni akt, vrhovni pravni akt svake zemlje je Ustav. Dakle, mi imamo Ustav Bosne i Hercegovine i tu je Ustavni sud BiH kao jedini mjerodavan tumač u dvije instance rekao kako je konstitutivnost naroda zapravo nadkrovljujuće ustavno načelo. I praktički se kazalo kako je konstitutivnost naroda antipod brojnosti. I to doista je tako. Dakle, nevezano za to koliko postotak imate, dakle, Hrvata, koliko Srba, koliko Bošnjaka u Bosni i Hercegovini, postoje određena tijela gdje imate grupno diferencirana prava u kojima se štite kolektivni interesi ovih nacionalnih zajednica. To su, dakle, prije svega predsjedništvo Bosne i Hercegovine, to su domovi naroda gdje i Hrvati, i Bošnjaci, i Srbi moraju biti jednako zastupljeni, dakle, u smislu pariteta i svi moraju biti slobodni izabrati vlastite političke predstavnike, jer jedino je to demokracija, a sve ostalo je nametanje i nedemokratski trendovi koji su Bosni i Hercegovini donijeli samo stagnaciju. Pa evo, samo kratko da usporedim da vi primjerce i u Belgiji, dakle, u središtu Europske unije vi imate 6 milijuna Flamanaca, 4 milijuna Valonaca, ali oni obvezno, to je, dakle, zakonska norma, obvezno moraju imati jednak broj ministara u vladi kako Flamanaca, dakle, kako francuskog govornog područja, tako ovih i nizozemskog govornog područja. To govori o tome da to jest demokracija, da to spada u ovaj set demokratskih uređenja, a to samo bošnjački zagovornici hegemonije i zagovornici unitarističke Bosne i Hercegovine, dakle, ti agresivni nacionalistički populisti, jedino je njima to nešto kao navodno antidemokratsko, a evo, ako je to antidemokratsko, onda je zapravo i središte Europske unije i samo srce Europske unije, onda je i ono nedemokratsko. Gospodine Mikuliću, hvala mnogo na gostovanju u jutarnjem programu Televizije Republike Srpske. Hvala vama na pozivu i još jedan veliki pozdrav za Banja Luku, veliki pozdrav za vaše gledatelje. Hvala lijepo.